والصلاه والسلام على اشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. قال الله gospodar svjetova, neka je salavat i selam na Allahu, poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, na sve njegove ashabe, na sve mu'mine i mu'minke do sudnjega dana. Draga braćo i sestre, selam alaikum. Drago mi je da sam ovdje u džematu St. Gallen i u ime ove naše delegacije se na neki način vama ispričavam. Kasnili smo, a mi znamo da ste ovdje čekali. Ovi danas Bošnjaci imaju puno mobitela i gdje god se susretnete, uvijek neko negdje hoće da uzme neku fotografiju i to onda naravno uzme i naše vrijeme, ali nije to pravi razlog. Jučer su mi poklonili jedan sat, ali ja ga nisam još stavio na ruku. Kažu da su švajcarski satovi dosta precizni, pa kad ga stavim na ruku, valjda neću više kasniti. Hvala vam za priliku da dođem među vas i da vam se obratim. Hvala vam za priliku da mi iz Bosne i Hercegovine, vaši sunarodnjaci, možemo s ponosom doći u ovu zemlju i kazati da smo Bošnjaci, muslimani iz Bosne i Hercegovine. Želim vam prenijeti selame iz domovine uz dove Allahu Dželešanhu svih nas za vaše zdravlje, za zdravlje naše zajednice, za njen prosperitet i svakako naše duhovno zrijenje na ovom prostoru. Moram vam kazati da sam prijatno iznenađen onim što sam vidio. Nisam imao prije prilike biti u našim džematima. Čini mi se jednom sam bio u jednom ili dva džemata, ali ono što sam tada prije nekih desetak ili možda više godina vidio, ne liči više na ovo što sam vidio ovih dana. Vi ste, hvala dragom Bogu, stasali u istinu kao pravi džemati. I razlika između ovdje džemata u Švajcarskoj i onih dole u Bosni, ja je skoro i ne vidim, izuzev što dole još uvijek, naravno, imamo one naše vitke munare, a ja se nadam, ako Bog da, da će jednog dana i ovdje u Švajcarskoj, bez obzira što oni imaju ove zakone, promijenite zakone i da ćemo imati te lijepe minarete koje ih naravno krase sav dunjaluk, a ne samo Bosnu i Hercegovinu. I mislim da te minare u stvari na najbolji način govore o našoj duši, nas, bosanskih muslimana i svih drugih muslimana. Braćo i sestre, vidio sam koliku svijest nosite o svojoj vjeri i zajednici. Da, sada je imam efendija kazao, uistinu smatram da je naša islamska zajednica majka našeg naroda. Ona je na neki način nastala na našoj teškoj muci i zamuci, onda kada su naša braća Osmanlije morale napustiti Bosnu i Hercegovinu. Naši djedovi nikada do tada u povijesti nisu se suočili sa jednim velikim izazovom, a to je naš bio susret sa ovom, kako je mi zovemo, zapadnom ili evropskom civilizacijom u jednom teškom izazovnom vremenu. Ali želim kazati ovdje pred vama, imamo mnogo razloga da budemo ponosni na naše pradjedove, djedove i naše očeve. Oni se nisu bojali života. Oni se nisu bojali onog izazova koji je ispred njih došao u najbrutalnijem obliku. Oni su u jednom trenutku razumjeli ispravno, onako kako i vi ovdje ispravno razumijevate svoju vjeru, svoju kulturu i pripadnost svome narodu. Znali su da su stoljećima čuvali i očuvali svoje bošnjaštvo i svoj jezik. Mi smo 400 godina živjeli sa Osmanlijama, koji su uglavnom bili Turci. Ali naše majke i naši očevi su uvijek čuvali svoj bosanski jezik. Prihvatili jesmo islam i s tim se ponosimo, ali smo čuvali dio svog identiteta i za njega smo davali ono što je najvrednije.
I to nas je očuvalo u najtežim trenucima našeg postojanja. Onog momenta kada smo ispravno razumjeli da više osmanske, turske ili hilafeta neće biti, da se oni neće vratiti u Bosnu i Hercegovinu, mi smo se pobrinuli da nadomjestimo sami hilafet i samog halifu. Naši očevi su osnovali i naše majke, naše sestre su osnovali islamsku zajednicu u Bosni i Hercegovini koja je trebala odmijeniti to što smo nekada bili i imali, naravno, halifu u Stambolu. I od tada naše tijelo i duh našeg naroda obitava, na neki način živi iz generacije u generaciju u onome što mi nazivamo džemat. To je osnovna ćelija našeg bitisanja. Džemat je nas sačuvao, a mi smo čuvali džemat. Jedno s drugom je uvijek bilo spojeno i tamo gdje nije bilo jakog džemata, tamo Bošnjaci su doživjeli teške izazove. Teške izazove. I mi dobro znamo koliku i kakvu cijenu smo plaćali da bismo ostali muslimani. Svijest koji smo ponijeli iz Bosne i Hercegovine, svijest o pripadnosti zajednici muslimana, svijest o pripadnosti ummetu, a mi smo, to stalno ponavljam i ovdje vama želim kazati kao braći i sestrama, zapamtite, ova zajednica nije bilo kakva zajednica, ovo nije udruženje građana, ovo nije ono što možemo naći na bilo kojem drugom mjestu. Ova zajednica je ovdje, ona ista zajednica, njen vijek je trajanja, onaj isti vijek trajanja koje je uspostavio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem od Mekke preko Medine i svi halifa koji su dolazili poslije njega čuvajući i štiteći zajednicu muslimana. Zbog toga, braćo i sestre, želim vas posjetiti na taj veliki emanet kojeg mi svi nosimo u svojim prsima, dakle, u svojim dušama i svom srcu. Zapamtite, kada se predstavljate kao muslimani, kada govorite o tome gdje pripadate, vaše lice nije lice Huseina, Hasana, Ramiza, Salke, nije to lice Fatime, nije to lice Zehre i tako dalje. Mi svi imamo na ovom našem licu lice poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I pazite dobro kako ga pokazujete. Mi moramo voditi računa o tome kako to lice poslanikovo pokazujemo sebi i drugima oko sebe, muslimanima i nemuslimanima. To lice mora biti blago lice, lice našeg poslanika koji je poslan kao milost ljudima. Vema erselnake illa rahmeten lil alemin. Tebe smo Muhammede kao milost ljudima poslali. Njegovo lice nikada nije bilo namrgođeno lice. Njegovo lice nikada nije odavalo umor i mržnju. Njegovo lice je bilo lice radosti. Zato je poslanik, braćo i sestre, a svi znate taj hadis kazao beširu velatu nefiru. Donosite radost u zajednicu, nemojte donositi tegobu, nemojte rastjerivati zajednicu, nemojte u zajednici nemir unositi. Unosite radost u zajednicu. Ako musliman nije bratu muslimanu radost, šta bi mu drugo mogao biti nego dušmani? A poslanik nas nije učio da budemo jedni drugima dušmani, nego da budemo jedni drugima braća i da okrenemo svoje lice jedni drugima. A onda je kazao poslanik, jesiru velatu asiru. Olakšavajte, nemojte otežavati, ne otežavajte stanje. Dovoljno je čovjeku, dovoljno je sinu Ademovom što mora proboraviti na ovom dunjaluku. A dunjaluk je za sina Ademova tamnica, kao što nas je poslanik učio. Dakle, to je jedna velika tamnica u kojoj mi moramo živjeti. Ako još jedni drugima nismo sreća, ako jedni drugima nismo radost, ako jedni druge ne sokolimo, ako ih ne pozivamo ka dobru, čemu bismo ih inače mogli pozivati? Tako smo učili mi, bosanski muslimani, od naše uleme,
Uleme koja je završavala naše škole, naše medrese u Bosni i Hercegovini. Sjeća svako se od nas ovdje, vidim stariji ste, svako se ovdje od nas sjeća nekog svog imama u našem džematu, pred kojim smo učili amentu billahi, vemela i ketihi, ve kutubihi, ve rusulihi, ve lijeumil ahiri, ve bil kaderi, hajrihi ve šarrihi minallahi ta'ala. To smo učili. Učili smo da, dakle, da su imanski šarti vjerovanje u Allaha, u njegove meleke, u knjige, u poslanike, sudnji dan i da sve što se događa zbiva s Božijim određenjem biva. I to je bila naša vjera. Od uvijek je tako. Tako smo od uvijek, braćo i sestre, učili. I to je ono što je držalo nas, muslimane bosanske, da budemo na pravom putu. Plaćali smo velike cijene, ali vrijednosti vjere nismo izdavali. Nismo nikada to činili. I to naše jedinstvo u našem uvjerenju sačuvalo je ovaj narod. Ma gdje se on nalazio? Kazao sam, svako od nas ima svoj dom. Svako od nas ima svoj stan u stvari, u kojem stanuje. Ali zapamtite, za bosanskog muslimana ima samo jedan dom. Samo jedan dom. U tom domu obitava duh našeg naroda. To je mešćid ili džamija. To je naša zajednička kuća. Bez te kuće mi niti smo narod, niti smo zajednica, niti bilo gdje možemo predstavljati bilo šta. Zbog toga je važno da nosimo u sebi, u svojoj duši, u svom duhu, da nosimo te naše vrijednosti islamske i da o njima razmišljamo na svakom mjestu. Hvala dragom Bogu, rekao sam, zatekao sam vas ovdje u jednom lijepom stanju. Vi naravno bolje znate u kakvom je halu vaša duša, bolje znate to od mene, ali ono što ja vidim, po onome što se vidi, dakle, smatram da ovdje, hvala dragom Allahu, uživate slobodu. A sloboda je važna, bitna i najbitnija da budemo slobodni ljudi. Da u slobodi gradimo svoje familije, odgajamo našu djecu, gradimo svoje društvo i tako dalje. Ovdje to imate. Nemojte da budemo od onih koji negiraju Božji nimet. Nemojte da budemo od onih koji, jer najveći grijeh koji čovjek može počiniti je u stvari da negira nimet Boži. Takozvani kufranu ni'ma. To je kufur. Ono što nam je Bog od nimeta dao da ga negiramo, da kažemo nije to vrijednost, to je najveći kufur koji možemo počiniti. Zbog toga od vas kao poglavar ove zajednice tražim da svugdje i na svakom mjestu svjedočite vrijednosti naše vjere. A vrijednosti naše vjere, braćo i sestre, ogledaju se u tome da budemo od onih koji će činiti dobro u zajednici. Poslanik je kazao, vi to znate, mnogo puta smo to, ali uvijek valja nam to naglašavati. Najbolji od vas je onaj koji je najkorisniji ljudima, koji je najkorisniji zajednici. To su najbolji. Ne onaj, nije poslanik kazao, onaj koji najviše namaza obavi, onaj koji najviše posta ima, onaj koji najviše zekijata da, nego onaj koji je najkorisniji ljudima. A koristiti ljudima možemo na mnogo načina. Ne postoji jedan samo način. Jer cilj naše vjere nije ni namaz, ni post, ni zekijat, ni hadž. To su poticaji na dobro. To su škole u kojima se odgajamo. Ali osnovni, glavni cilj naše vjere je ono što mi učimo u onoj suri, kratkoj suri. U njoj se može, ili u njoj je, braćo i sestre, sadržana sva suština naše vjere. Vela asri innel insane lefi husr illa allazine amenu ve amilu salihati veteva saubil haki veteva saubil sabr. Svaki čovjek je na gubitku, svaki čovjek gubi vrijeme kako prolazi, vrijeme svakog od nas. Ova sura Asr mogla bi se prevesti i kao sura koja cijedi čovjeka, iz čovjeka cijedi sokove životne, i vrijeme svakog od nas iscijedi. Nikoga vrijeme nije ostavilo, svakoga je vrijeme potrošilo, svakoga. Niko nije ostao od Adema do današnjih naših dana,
Čovjek je onaj koga vrijeme kosi i cijedi iz njega životne sokove. Ali ako čovjek i gubi ovo dunjalučki život, ima nešto što čovjek ne može izgubiti, što sin Ademov i kćerka Ademova ne mogu nikako izgubiti. To je dobro djelo. Illel ladhina amenu wa amilu salihati. Izuzev oni koji vjeruju i dobra djela čine. Vidite, poslanik je to, Allah nam je to, a poslanik je to potvrđivao dakle svojim riječima i svojom praksom kad su u pitanju muslimani. Zbog toga ova sura završava na vrlo specifičan način i tu hoću da vas na neki način posjetim na to. Veteva saubil haki, veteva saubil sabr. Oni koji jedni drugima istinu preporučuju. Oni koji jedni druge na istinu navode. Oni koji se ne boje istine. Da je kažu. Veteva saubil sabr. I oni koji jedni drugima strpljenje preporučuju. Braćo, nema perfektne zajednice, molim vas. Nema perfekte, el kemalu lillah, savršenstvo Bogu pripada. Nema savršenog čovjeka, nema ni savršene zajednice. Nikada nije bila, najbolja je bila poslanikova. Ali ni ona nije bila savršena zajednica. Posle poslanika bilo je problema u zajednici, nakon njegove smrti. Neposredno, nakon poslanika ashabi su se između sebe ponekad zavadili. Pa su raspravljali, svađali se čak. Nema, ali moramo, ako budemo svjesni ovoga, veteva saubi sabr, jedni drugima strpljenja ako budemo preporučivali. Ja vas molim u svakoj zajednici, dakle, u svakoj zajednici ovo hoću da vam kažem, ima jedna naša narodna, i to sam danas kazao u ovom drugom žematu. U našem narodu se kaže, strpljenje rješava mnoge probleme. Huja ništa ne rješava. Huja ne može ništa riješiti, ni u džematu, ni u porodici, sa vašom djecom. Ako hoćete da završite neki posao sa vašom djecom, sami znate kao i ja, nikada to ne možete s hujom završiti. Uvijek moramo s blagošću i sa strpljenjem podizat našu djecu, za ruku ih uzeti, pa i onda kada pogriješe, i tada ih držati za ruku i voditi ih kroz život. Jer djeca su tu da se vode i zajednica je tu da se vodi. Oni koji su preuzeli na sebe emanet, a emanet je na vratovima svakog od vas, i brata i sestre, moramo strpljenjem to raditi. Jer naš narod kaže, mi to dobro znamo, brza voda, tiha voda bregove valja, ona brza samo prohuči, prođe, odnese i onog dobra što je dotad bilo, jer je to u stvari huja, da tako kažem. I zato vam preporučujem ovdje, onako kako ste strpljivo gradili ove vaše džemate, onako kako ste strpljivo gradili vaše mešćide, tako ste gradili i zajednicu, postepeno, polagano, strpljivo, kao braća i sestre, kao očevi i djeca. Tako može rasti zajednica. Zajednica ne može rasti ako u zajednici, dakle, imamo pokazano nestrpljenje, nervozu u zajednici i tako dalje. Dakle, takva zajednica umire. Mi imamo, i to hoću da vam kažem, obilazio sam ove naše džemate, imamo velikih džemata, ali vidim da su mrtvi. Zašto su mrtvi? Zato što je unutar tih džemata svađa, nema sloge tamo. Tamo je neka atmosfera koja nije dobra. Ovdje sam primijetio da je atmosfera važna. Važnija je atmosfera nego ono što imate. Važnije je to vaše zajedništvo, jedinstvo, neko ove zgrade. One mogu biti veće, bolje, mogu biti vrednije u materijalnom smislu. Ali zapamtite, u duhovnom smislu, one ništa ne znače. Jer mi znamo dobro da je poslanik kazao, manji je grijeh porušiti Kjabu nego porušiti srce vjernika, mu'mina, muslimana. To je manji,
Dakle, veći je grijeh kjabu srušiti. Ako hoćete, srušite kjabu, ali sačuvajte srce mu'mina. Njegovo srce sačuvajte. To nam je važno. To nam je bitno. To je snaga zajednice. Nije snaga zajednice u zgradama. Naravno, trebaju nam one. Ali je srce mu'minsko važnije od bilo čega na ovom dunjalu. I zato vas, svoju braću i sestre, molim da o tome vodite računa. Snažna kula ovdje, molim vas. Snažna kula bošnjačka ovdje. Kula ovdje sa stražarima, sa budnim ljudima, sa onim koji odavde vide ka domovini. Ako je ovdje kula naša snažna, bit će snažna i naša Bosna, naša domovina koju volimo. Naša domovina za koju smo spremni dati naše živote. Dali smo živote, naše majke su dale živote svojih sinova za tu našu domovinu. Ali kako smo je dali? Zato što smo imali ovu majku koja se zove Islamska zajednica, koja je gradila stoljećima u našem narodu povjerenje između nas. Bratska srca slagala. Zato smo se mogli oduprijeti 4. armiji u svijetu. Nismo pitali, mi koji smo stali pred njih, nismo pitali koliko imaju tenkova, koliko imaju topova, koliko imaju haubica. Nije nas to interesovalo. Znali smo da svojim tijelima, svojim životima, svojim mu'minskim srcem, našom ljubavlju prema našoj domovini, znali smo da moramo čuvati naše kule i da moramo biti na braniku domovine. I uspjeli smo, braćo, danas nas je više od 50% u Bosni i Hercegovini. Za 10 godina će nas biti 60%. Mi moramo gledati u budućnost. Nemojte da stalno ostajemo u prošlosti. Pokušajmo kao braća i sestre sada, s ovoga mjesta odavde, pogledati u tu našu budućnost. A iz budućnosti, ako treba, gledajmo na prošlost, a ne iz sadašnjosti da gledamo samo na prošlost. Nećemo u prošlosti živjeti, ne možemo živjeti u prošlosti. Ne možemo, naša djeca ne mogu živjeti u prošlosti. Mi moramo iskoračiti u tu budućnost i iz budućnosti graditi našu perspektivu kao naroda i kao zajednice. I tu će, ako Bog da, biti naša snaga. Molim vas, Bošnjaci, mi smo narod koji ima dvije domovine. I to želim ovdje vama kazati. Dvije domovine. Jedna se zove Bosna i Hercegovina, druga se zove Sandžak. Ne možemo ih razdvojiti. Sve su učinili, više od stoljeća su to radili, razdvajajući naš narod i stalno ga dijeleći. Mi nećemo pristati da budemo podijeljeni. Sandžak je naša domovina, tamo su naši domovi, tamo su naše kuće. Naravno, poštovat ćemo državne granice svih država na Balkanu, ali želimo kazati i ovdje, ako ima Sandžaklija, želim da im kažem, mi smo jedno tijelo, jedna duša i jedan duh. Niko nas razdvajati ne može i ne dajte Bošnjaci da nas razdvajaju. Mi smo narod koji se ne boji. Ne bojimo se posla kada znamo kakav nam je cilj, kada znamo gdje trebamo izaći. Isto kao što je naša armija znala šta joj je cilj. Naš narod kad ima jasan cilj, on se nikakvog posla nikada nije bojao. Molim vas. Mi imamo jednu obavezu, a ta obaveza, zapamtite, je obješena za naše vratove. Ne samo naše vratove, braćo i sestre, nego i na vratove naše djece, i bit će obješena i na vratove njihove djece i djece njihove djece. Mi smo narod u Europi, pored Jevreja, jedini koji je preživio genocid. Nikada to ne možemo i ne smijemo zaboraviti. Kad se budimo i kad liježemo, ponavljajte tu riječ. Kad se budimo i kad liježemo, nek imate iznad svog kreveta nišane, one u Srebrenici, one u Kozarcu, one u Zvorniku, one u Višegradu. Nek imate nišane naše djece, njihove kosti tamo leže. Ne može ni jedna generacija Bošnjaka, zapamtite, biti oslobođena obaveze da čuva nišane u Srebrenici. Niko od nas, ni naša djeca, ni djeca njihove djece, neće to moći.
Pozivam vas ovdje i diljem svijeta, gdje god ima Bošnjaka, ali sada govorim vama ovdje. Molim vas, to su tamo naša mezarja. To su tamo naše kosti. Tamo je naše sve. I život i budućnost. Braćo, poštovane sestre, pred nama su izbori za Srebrenicu, pred nama su izbori za Republiku, cijelu Republiku Srpsku. Rekao sam malo prije, molim vas, nije moguće, ne možemo mi dole, nas je dole tek 1,5 milijuna ostalo. 1,5 milijuna je vani sada trenutno, oko 1,2 milijuna Bošnjaka kažu vani se nalazi. Mi ne možemo sami ono dole sačuvati. A sada je borba kroz glasačke kutije. Moramo, i vas ovdje pozivam, mi smo uspjeli ipak sačuvati granice Bosne. Uspjeli smo imati nekoliko načelnika tamo gdje su nam porušili sve džamije, popalili sve kuće, pobili našu djecu. Vratio se jedan broj naših ljudi, vaših rođaka, braće i sestara, vaših najbližih, roda vašega, krvi vaše, tijela vašega. Oni trebaju vašu pomoć. Trebaju vašu pomoć, trebaju vaš glas. Trebaju vaš glas da ga čuju, da ga osjete. Trebaju ga u vazduhu. Vi znate, negiraju nas i dalje nas negiraju. Nije se lako u Bosni boriti. I dalje naša djeca u Republici Srpskoj ne mogu bosanski jezik da uče. Valja zasukati rukave, puno je posla pred nama. Ali kazao sam, ako imamo cilj, ne bojimo se posla. Nismo se bojali ni u toku agresije. Možemo dobiti svaku bitku ako naše čete, ako naši borci budu na svakom mjestu svjesni da moramo to uraditi. Ja vas molim za to. Ja vas molim. Svi iz Srebrnice, svi iz Bratunca, svi iz Vlasenice, svi iz Kozarca i Prijedora, iz Bosanskog Novog i Šamca, odakle god, Foče, Višegrada, gdje god, Bijeljine. Molim vas, moramo, braćo, zapamtite, ako nećemo mi, ko će? Koja će to druga generacija? Nema druge generacije. Imamo samo mi. Mi, ovi ovdje, sada, koji ovdje boravimo i koji dole boravimo. Zapamtite, od nas zavisi budućnost ove djece koja ovdje trču oko nas. Gdje ćemo ih? Gdje ćemo sa njima? Gdje ćemo sa njima? Ne možemo to ostaviti. Ne možemo to ostaviti. Tražim od vas. Nećemo halaliti nikome ko bude mogao, a ne bude htio. Nećemo nikome halaliti. Svako ko može dati svoj glas, svako ko može se registrirati, svako ko može dozvoliti da Vlah ne vlada u Srebrenici. Biću potpuno ovdje otvoren. Da Vlah ne vlada u Srebrenici. Nek mu je haram ako to ne učini. Nek mu je haram. Mi to moramo zaštititi, moramo to čuvati. To je naše i to ne možemo ostaviti. Braćo i sestre, želim da Allah Dželšanuhu ojača ovu zajednicu, da vam da svoj blagoslov, da hodite onim putevima koji vode ka Allahovom rizaluku, da ova zajednica bude snažna i jaka, da bude jedinstvena, da jednim srcem kucate, da znate da imate jedni druge i u ovoj zemlji ovdje. Pokažite lice islamsko pokažite. Pokažite da ste muslimani. A kad to govorim, onda vam kažem, ako ljudi vas budu s radošću dočekivali, ako budete radost ljudima s kojima se susrećete, bili muslimani ili nemuslimani, vi ste ispunili emanet koji ste preuzeli, emanet našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji je savjetovao ovu zajednicu kada je kazao beširu vela tunefiru, jesiru vela tuasiru. Radost donosite, nemojte ljude razgoniti o sebe, olakšavajte, a nemojte otežavati. Hvala vam na strpljenju, znam da ste dugo čekali. Hvala vam još jednom. Salam alejkum.
kraja puta dođeš ti, shvatit ćeš da sve je laž. Ostaćeš sam i napušten, s tobom bit će samo rad. Samo Allah, istina je, njemu se okrenimo i recimo ja. Pravim žarom zakucam, a nur nek lice...